Županji je izgrađen kružni tok koji će regulirati gužve u prometu i povećati sigurnost na raskrižju u središtu grada. Projekt izgradnje kružnog toka realiziran je prije zadanog roka. Izbori za vijeća mjesnih odbora održani i u Županji pobjedila Hrvatska demokratska zajednica. Od ukupno 3 u 2 mjesna odbora nisu niti imali protukandidate. Grad Vinkovci po prvi puta organizira sajam na kojem se na istom mjestu susreću svi koji se bave nekretninama. Sajam će se održati u subotu 16. svibnja od 9 do 19 sati. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobran večer. Županski vozači imaju razloga za zadovoljstvo. U središtu grada izgrađen je kružni tok koji će, ističu iz grada, napokon regulirati gužve u prometu i smanjiti broj prometnih nesreća na tom mjestu. Projekt izgradnje kružnog toka realiziran je u suradnji sa Županijskom upravom za ceste i postajom prometne policije Županja. U središtu Županje pri kraju su radovi na novom kružnom toku. Sam kružni tok već je izgrađen, ostaje još uređenje. Odlično, samo da li je kvalitetno izgrađeno, to ćemo vidjeti. Izgradnjom kružnog toka najviše su zadovoljni vozači jer na ovom križanju gužve će od sada biti manje. Puno bolje nego semafori. Brži promet i automatski super. To je i bio cilj riješiti gorući prometni čvor, kaže gradonačelnik Davor Miličević, koji je zajedno s partnerima projekta posjetio novi kružni tok. Ovo je dosta bila kritično prometno mjesto u Županji. Investicija je vrijedna 1.600.000, 1.700.000. Najveći dio sredstava osigurala Županijska uprava ceste. I na neki način dobili smo i bolju protočnost, a i povećali smo sigurnost u gradu Županji. Vrijednost radova je od 1.750.000 kuna. Znači samo ovaj građevinski dio plus onaj dio koji je grad Županja uložio u ishođenje projektne dokumentacije i građevinske dozvole. Tako da kažem, treba tu još jednom istaći dobru suradnju i koordinaciju između Županijske uprave za ceste i grada Županje. Izgradnju kružnog toka inicirala je Županjska policijska postaja. Baš iz razloga što smo primijetili da se ovdje pojačano događaju prometne nesreće, jeli, obzirom na frekvenciju prometa, bilo je i zastoja u prometu i mislim izgradnjom sad ovog kružnog toka da će se to sigurno riješiti. Prema planu Županijske uprave za ceste, kružni tok trebao biti izgrađen još prošle godine, no produžilo se ishođenje projektne dokumentacije. Čim su dopustili uvjeti, sredinom ožujka krenuli su i radovi. Sa zadovoljstvom mogu reći da je izvoditelj radova Cestar d.o. Slavonski Brod to obavio kvalitetno i prije predviđenog roka. Bitno mi je da se to kvalitetno napravi. Evo, mislim da smo svjedoci da je to dosta kvalitetno napravljeno. Još nije gotovo, ali nekih 98%. Još nam ostaje uređenje zelenila i bit će jedan reprezentativan objekt za Županju. Kružni tok sve je češće rješenje na prometnim čvorištima, a prisutni su i zahtjevi drugih gradova i općina za realizacijom ovakvog rješenja, ističu i Županijske uprave za ceste, te dodaju da će u budućem razdoblju u tom smjeru i raditi, sukladno dakako financijama. A i u Županji je potvrđena slaba zainteresiranost građana za sudjelovanje u odlučivanju na najlokalnijoj razini. Održani su izbori za vijeća mjesnih odbora. Ukupno 3 mjesna odbora po 7 mandata pobijedio je HDZ. Ukupno su osvojili 20 mandata, dok je jedan mandat osvojio HDSSB. Također treba naglasiti kako SDP na ovim izborima nije niti kandidirao svoje liste, stoga u 2 mjesna odbora HDZ nije ni imao protukandidate. Prema prvom čovjeku grada Županje i predsjedniku gradskog odbora HDZ-a Županja, ovakvi izbori su nepotrebni, no sukladno zakonu provedeni su. Na izbore je izašlo jako, jako malo i to smo mi pretpostavili. Ja osobno mislim, i to je bilo i pitanje na gradskom vijeću, ja osobno mislim da nama izbore za mjesne odbore nisu potrebni, nema svrhe. To naše građane košta, no međutim zakonodavac je propisao te izbore, mi smo to odradili. Ne znajući da na sada već prošlim izborima da se neće pojaviti druge liste. HDZ kao ozbiljna stranka i uvijek pokazuje svoju snagu. Ostvarili smo maksimalno mandata, s tim da ja moram napraviti agresiju na 2 mjesna odbora, nismo imali protiv kandidata. Ali to nije naš problem, mi smo svoj posao odradili.
Grad Vinkovci na inicijativu Upravnog odjela za gospodarstvo grada Vinkovaca po prvi put organizira sajam nekretnina. Cilj je potaknuti tržište nekretnina, ali i građevinski sektor. Sajmom je također cilj potaknuti projekte energetske učinkovitosti u vremenima gospodarske krize, umrežiti sve koji su vezani uz ovaj posao. Ovoga vikenda Vinkovčani i svi zainteresirani imaju priliku posjetiti sajam nekretnina u pješačkoj zoni. Prvi je to sajam takvog tipa, održat će se na inicijativu Upravnog odjela za gospodarstvo grada Vinkovaca. 16. svibnja nas pozivamo na sajam nekretnina koji će se održati ovdje u centru Vinkovaca, u našoj pješačkoj zoni, na koju smo pozvali sve one koji su vezani uz nekretnine od samog projektiranja do izgradnje, do uređenja, do obnove, do zaštite okoliša, odnosno energetske učinkovitosti, da se priključe, evo, da zajedno na taj način kroz sajam doprinesemo zajedničkoj suradnji, razvijanju ideja. Ali i rješavanju problema u građevinskom sektoru. Cilj sajma je na jednom mjestu pokrenuti posao svih tvrtki koje su usko vezane uz nekretnine, građevinski sektor, ali i energetsku učinkovitost. Sve za gospodarski razvoj grada Vinkovaca, a na koncu i razvoja standarda, poručuju iz grada. U programu za svakoga ponešto. Istaknuo bih gradsku firmu, gradsku tvrtku GTG, koji će uz ovaj sajam omogućiti svim cvjećarima besplatno izlaganje na sajmu za svakog onog cvjećara koji dođe i uveliča ovaj sajam. GTG će platiti određenu akontaciju. Osim događanja u pješačkoj zoni, bit će tu i prezentacija programa energetske učinkovitosti, a na kojoj će svi građani moći dobiti informaciju na koji način država, odnosno Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, sufinancira energetski program. Prezentacija je zakazana za 11 sati u gradskoj vijećnici. Sajam ima i humanitarni karakter. Sva prikupljena sredstva od kupnje tombole idu Vinkovačkoj udruzi Mladi protiv gladi. Bogat program proteže se i na subotnju večer, pa će okupljene u pješačkoj zoni zabavljati tamburaški sastav Caprio i grupa Revolution. Dakle, ponovimo još jedanput. 16. svibnja u 9 sati, Vinkovačka pješačka zona, cjelodnevni program. A bogat program ostao je u vikendu za nama. Obilježen je Dan nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije, već tradicionalno obilježava se u Europskom tjednu svake godine u nekom od mjesta naše županije u kojem su zastupljene pojedine nacionalne manjine, a domaćin je jedna od nacionalnih manjina. Ove godine bio je to grad Vukovar i njemačka nacionalna manjina. U tebi je Sarajevo puno sevdaha. Orilo se Vukovarom, a sve povodom obilježavanja Dana nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije. Smatramo da je bogatstvo nacionalne manjine, jer 20% nacionalnih manjina je na području županije Vukovarsko-srijemske. Znači svaki peti stanovnik naše županije je pripadnik neke od nacionalnih manjina. I to je sigurno bogatstvo ne samo Vukovarsko-srijemske županije, nego i šire zajednice. Mi smo jedna od prvih županija koja je uvela koordinaciju svih vijeća nacionalnih manjina. Surađujemo dobro, nema baš previše novca, ali koliko ima to organiziramo. Oni se sad pomalo i uključili isto u europske fondove, pripremaju se da bolje svoje uvjete rada stvore. U tome i pomažemo i meni je drago evo, da i svoju kulturu čuvaju, ples, pjesmu, običaje svog kraja. U svakom slučaju u sklopu obilježavanja Dana grada je se uklopio i ovaj Dan nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije. Ono što u gradu Vukovaru uvijek ističemo, to je naše bogatstvo. To su bogatstvo nacionalnim manjinama, kulturom, običajima. Evo vidite i sami, štandovi su puni raznih delicija, slatkih. Mislim da je to neka vrijednost koju mi moramo prenositi s koljena na koljeno, širiti kulturu, prepoznavati i njegovati. Njeguju Mađari, Slovaci, Ukrajinci, Njemci, Srbi, Bošnjaci, Rusini i Romi svoju tradiciju, kulturu, običaje, cjelokupnu baštinu, na što su iznimno ponosni. A svoj ponos kada je riječ o gastronomiji rodnog kraja prikazali su na štandovima. Kulturno-umjetničko društvo Osip Kostelnik, kreativna sekcija, žene iz kreativne sekcije su napravile ovaj štand. U nacionalna jela su bobaljki, beljuši, kapušćanjiki. Sa starim predmetima kojima su se naši ljudi nekada bavili. Znači, to su naše muzejske eksponate, inače imamo mi ovaj etno kuću. Pa ovaj starinska jela koja su se nekad jako puno kuhala i pekla kod nas u Trpinji.
Čast biti domaćin ove godine pripala je njemačkoj nacionalnoj manjini. Djelujemo u Vukovaru od 2004. ali 1996. je osnovana udruga, zapravo zbor Drei Rosen, već u Zagrebu u progonstvu. Od 2004. djelujemo u Vukovaru i glavne naše aktivnosti su njegovanje njemačkog jezika i kulture, tradicije naših predaka, to je to. Nacionalne manjine ne treba doživljavati samo kroz prizmu folklora, istaknuto je ovom prigodom. Manjine su dio županije, dio ove države, s tim što nisam zato baš da se manjine svedu na folklor, na jedno ovako pojavljivanje. Manjine su dio koji inače sam termin manjina, ja sam to rekao 100 puta do sada, možda treba nekako zamijeniti, nekako, iako je to pojam kvalitativan, ima prizvuk ružan kvalitativni, pa zvuči možda ovako kvalitativno. Sa štandova gdje su prikazali kulinarsko bogatstvo različitosti na središnju pozornicu, a tamo su pokazali svo umijeće kulturno-umjetničkih društava koji svoj doprinos obilježavanju Dana nacionalnih manjina u okviru Europskog tjedna daju već punih 12 godina. Proljetni godišnji ophod Filipovčice u Komletincima se odvija povodom blagdana Svetih Filipa i Jakova. Kulturna je to manifestacija za koju je Ministarstvo kulture ustvrdilo kako ima svojstva nematerijalnog kulturnog dobra. Ujedno je to uvertira u Otočko proljeće, a ove godine i obilježavanje obljetnice rođenja svećenika i etnologa Josipa Lovretića. U bijelom narodnom ruhu s istaknutom hrvatskom trobojenicom te prolisanim granama graba u ruci ophodile su komletinačke Filipovčice. Tradicionalna je to manifestacija koja simbolizira život, daje snagu, a ujedno označava i buđenje prirode. Ovo je godina gdje mi sve manifestacije koje obilježavamo u okviru Otočkog proljeća posvećujemo obljetnici rođenja Josipa Lovretića, dakle 150 godina je. Tako je proljetni ophod Filipovčica i nastup kulturno-umjetničkih društava svojevrsna uvertira u Otočko proljeće. Ovome događaju odazvala su se kulturno-umjetnička društva, KUD Krešimir Šimić Podcrkavlje, Brodsko-posavska županija, Hrvatsko društvo Napredak Ođak iz Bosne i Hercegovine, ženska pjevačka skupina Šlinga i muška pjevačka skupina Ornice iz Ivankova. Program je ovo koji pokazuje kako Filipovčice, bilo da je riječ o komletinačkom KUD-u ili običaji koji oživljavaju, ima budućnost. Lijepa manifestacija koju Komletinčani organiziraju, tradicionalna, nadamo se iz godina u godinu sve bolje. Za ophod Filipovčica Ministarstvo kulture ustvrdilo je da ima svojstva nematerijalnog kulturnog dobra. Bonofest doživio je svoje jubilarno 10. izdanje. Kroz 2 dana mladi glazbenici duhovne glazbe sudjelovali su na radionicama, a onaj središnji festivalski dio organiziran je u 2 dijela. Prvi je upriličen u pastoralnom centru Svetog Bone, a drugi festivalski dio održan je već tradicionalno u crkvi Svetih Filipa i Jakova, gdje su predstavljene nove duhovne skladbe i ovogodišnja himna Bonofesta. Iz duhovnog rada mladih Vukovaraca proizašla je želja za organizacijom festivala duhovne glazbe. Sticajem okolnosti, mladi koji su nešto htjeli više i bolje, evo, okupljali su se, družili su se tu, išli smo na hodočašća i evo, tu se na neki način rodila želja da bismo i mi mogli pozvati mnoge druge da dođu u Vukovar gdje bi se jednostavno mogli predstaviti. I tako se pojedinci i zborovi u Vukovaru u crkvi Svetih Filipa i Jakova predstavljaju punih 10 godina. Ove godine čak 30 izvođača predstavilo se vukovarskoj publici. Uz nove duhovne skladbe predstavljena je i nova festivalska himna. I svećenici vole pjevati? Naravno. Nisam ja prvi od svećenika koji pjeva. Vidio sam već prije sebe puno ovoga primjera, ali ja mislim da glazba itekako je spojiva sa svećeničkim pozivom. Naravno, cijeli moj život je predanje Bogu, ali kada se to Bogu predajem kroz talent koji imam, onda je to, ja mislim, puno učinkovitije. Osjećaj je zaista prekrasan. Ja kažem, baš kad smo bili na probi, svi ljudi tako divno pjevaju, ono, užitak je to slušati, pa to druženje svih nas međusobno sudionika, baš je, evo, lijepo. Pokroviteljstvo nad Bonofestom preuzeli su predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, kao i grad Vukovar, zatim grad Zagreb, Vukovarsko-srijemska županija te Hrvatska Franjevačka provincija Svetih Čirila i Metoda. Na ovaj dvodnevni jubilarni festival pristigla su brojna poznata lica. Za sestre Ivanu i Mariju Husar, Vukovar nije samo usputna stanica, već grad u koji se rado vraćaju. Ovdje su se spojile zapravo ono 3 velike stvari. Spojila se vjera u Boga, spojio se Pačenički grad i spojila se glazba.
glazba kroz koju uvijek možemo svjedočiti radost, glazba koja liječi, glazba koja nas na neki način uvijek može odvratiti od možda nekih stvari koje želimo zaboraviti. Duhovnom glazbom čovjek Boga slavi i više čitavim svojim bićem, pojasnio je đakovačko-osječki nadbiskup. Ova suvremena glazba koju promiče i podržava Bono Fest je nešto što je na osobit način blisko mladima. Mladi to rado prihvaćaju i moram kazati da je ta glazba i takva vrst glazbe uistinu jedno evangelizacijsko sredstvo koje u neposrednom pastoralnom radu s mladima pomaže da mlade okupimo i pomaže im u njihovu slavljenju prema slavljenju Boga. Ovaj dvodnevni jubilarni festival bio je ispunjen glazbenim radionicama, središnjim i glavnim dijelom festivala, kao i euharistijskim slavljem, a na koncu i koncertom na otvorenom u središtu Vukovara, a na kojem su predstavljene uspješnice ovogodišnjeg Bonofesta. Mislim da je to ona jedna karika koja je falila Bonofestu. Ja se nadam da će se ta tradicija nastaviti i da u sklopu Dana grada Vukovara ćemo nastaviti tu tradiciju sljedećih godina. Bonofest održan je pod sloganom Bogu na slavu, a slični naziv nosi i ovogodišnja himna Ovdje se pjeva Bogu na slavu. Koncert posvećen 10. Bonofestu svojevrsna je završnica programa obilježavanja Dana grada Vukovara. U okviru svog projekta održavanja radionica sa školskom djecom, volonteri Zagrebačkog društva za komunikacijsku i medijsku kulturu posjetili su i osnovnu školu Ivana Mažuranića Vinkovci. Devetero volontera s učenicima je obradilo teme prilagođene njihovom uzrastu, pa su djeca među ostalim imali prilike slušati o opasnostima na društvenim mrežama, ali i izraditi vlastite novine. Većina petaša pa i manja djeca odavno imaju svoje profile na Facebooku. Puno toga o koristi društvenih mreža znaju, ali su od volontera čuli sve i o nedostacima. Čuli, a što je još važnije, i usvojili, što znači pravilno namjestiti postavke privatnosti i onemogućiti strancima da gledaju slike ili objave. Pišeš nečije ime, on će automatski otvoriti slike koje on postavlja na slikama obično, znači ne samo na Facebooku. Ne može vidjeti njegove objave. Stari razredi slušali su o senzacionalizmu u medijima i prikazima ljepote, oni najmlađi o crtićima, a treći razred imali su zanimljivu radionicu na kojoj su izrađivali vlastite novine. Da i u ovim osnovnoškolcima leži puno maštovitosti, ali i novinarski talenti pokazali su u svojim prezentacijama. Ovdje sam napravio novosti o Real Madridu, kako je pobjedio Barcelonu 22:0 u prvoj minuti i 33 sekunde. U osnovnoj školi Ivana Mažuranića inače imaju tematske dane. Ovaj današnji bio je posvećen medijima. Kako njeguju suradnju s Društvom za komunikacijsku i medijsku kulturu, bila je ovo prava prilika upoznati i vinkovačke osnovnoškolce s funkcioniranjem medija. Svjesni smo da su djeca sve više uronjena u svijet medija koji oblikuje ne samo njihove stavove, nego i njihova ponašanja, i ne samo djeca, nego i mi odrasli. Stoga je važno uputiti ih kako se pravilno koristiti medijima. A u tome su im pomogli gosti Zagreba u okviru aktivnosti svoga projekta Djeca medija, u kojem obilaze škole. Što se tiče medija, pokazali su dosta visoko znanje, što nas je iznenadilo. To samo pokazuje da se s njima radi, što je bitno, jer u puno škole nas zovu prekasno. Znači, zovu nas kad se neki slučaj već dogodio, kada treba, znači, bolje spriječiti nego liječiti, bolje nas pozvati na vrijeme. Djeca su najbolji dio ovog svega, zato što djeca stvarno uživaju u svim tim radionicama, svim tim predavanjima. Mi smo stvarno obišli od Splita, od Istre, bili smo i nedavno u Zagorju, sad smo u Slavoniju došli. I učenicima koji žive u svijetu senzacionalizma, opsjednutosti krivim vrijednostima i društvenim mrežama, zasigurno otvorili oči i pokazali kako uzeti najbolje od medija i zaštititi se od onog lošeg. Sutra će u Privlaci od 8 do 9 sati, a isto tako i od 13 do 14 sati doći do prekida vodoopskrbe. Razlog je privremeni prekid isporuke električne energije od strane HEP-a zbog planiranih radova. A sutra i preko sutra se očekuju smetnje u vodoopskrbi u mjestima Vrbanja i Soljani zbog radova na vodocrpilištu. I s ovim obavijestima stigli smo do kraja dnevnika. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. U 20 sati još jedan Niski start, u 20:30 emisija Iza ćoška. Hvala vam za pozornost i doviđenje.